gospodinima će nas povesti sestra Morica Zoris. Pognemo glave na molitvu. Milostivi i sveti naš Bože i Stvoritelju, ovo je Tvoj dan, posvećen i blagoslovljen. Ovo je prilika koju si nam pružio u svojoj milosti da ti u duhu i istini otvorimo svoja grešna srca i umove, da ti priznamo naša nedjela i propuste, da se posramimo i ponizimo dok ih kazujemo tebi, bezgrešnome i jedni drugima. Molimo te da nas sila Duha Svetoga vodi u pokajanju, u želji i težnji da se odreknemo grijeha. Molimo te da nas blagosloviš svojim oprostom i podsjetiš da će nam biti oprošteno samo ako uz pomoć Duha Svetoga mi sami praštamo bližnjima. Velika je radost znati da nam je krivica oproštena, a grijeh pokriven. Da smo izbavljeni od straha smrti, da smo oslobođeni od ropstva. Jer ti si nam dao i osigurao vječni život i poslao nam Duha Svetoga da nas brani i čuva. Molimo te, pouči nas, potakni i vodi, dok tu radost svjedočimo svijetu svojim zajedništvom i ljubavi. Gospode dragi, hvala ti na svim dobrima i blagoslovima koje tebe primamo. U Kristovom ti imenu hvala. Amen. Danas se na jedan poseban način prisjećamo Isusove žrtve, pa bi ovo naše bogoslužje započeo s jednim stihom koji nalazimo u Filipljanima, 2:6-8. Dok je bio u Božjem obličju, on se nije grčevito držao svoje jednakosti s Bogom, nego je sebe poništio uzevši obličje sluge i postao jednak ljudima. Vanštinom je bio kao čovjek, ponizio samoga sebe, postavši poslušan do smrti na križu. Mislim da je jedna osobina koja se kroz čitavu Isusovu službu isprepliče, a to je osobina poniznosti. Danas kad vam dođe neki visoki državnik u grad, on sjeda u najluksuznijem hotelu sa najmanje 5 zvjezdica, dobiva ne samo apartman, nego cijeli kat je njegov za njega i za njegovu poslugu, za njegove službenike. A Isus kad je došao na ovaj svijet, došao je u štalicu, odnosno mi bi danas rekli neku šupu, sa 0 zvjezdica. Kad je započeo svoju službu, pristupio je toj službi kao griješnik. Išao na krštenje, iako to nije trebao, ali htio nam je pokazati primjer poniznosti. Na kraju svoje službe, Isus, učitelj, uzima prigaču i kao sluga pere noge svojim učenicima. Kad su ga uhitili u Getsemanskom vrtu, Isusovi učenici su ga htjeli obraniti, on je rekao, smirite se, ja mogu sada pozvati 12 legija anđela da me obrane, ali nije to napravio. Iako je imao sva prava i moć, iako je smirivao oluje, otjerivao demone, imao vlast nad bolešću, materializirao hranu, uskrsavao mrtve, ali kada je došlo vrijeme, bespomoćno se prepustio nemilosrdnoj ljudskoj krvničkoj ruci. Isus je na kraju bio isprebijan i postavljen među razbojnike s jednom osudom koja je rezervirana samo i koja je nosila u sebi jednu najveću osudu i najveću poniženje, a to je bilo raspeće na križu. Isus je to prihvatio i ne samo to, u agoniji dok je umirao na križu, on je brinuo za svoju majku, razmišljao o učenicima, utješio razbojnika i oprostio svima koji su mu nanijeli zlo.
i koji su ga tu radili. Na kraju umire u tami i biva pokopan u tuđem iznajmljenom grobu. Koji je to primjer poniznosti koju nam Isus ostavio? Jedan od tih primjera koji nam Isus ostavio vidimo i u današnjem obredu Večere Gospodnje i obredu pranja nogu, odnosno obredu poniznosti. Ali ima tu još jedan obred koji nam je Isus ostavio, a to je obred krštenja. Prošlu subotu mi smo imali krštenje i naša draga sestra Kristina je se krstila i ne znam, sad je ne vidim tu. Eto, ja bih te pozvao ako možeš doći tu, običaj da te primimo u zajednici. Da, tu na predom. Eto, da mogu Mišu da. Evo, draga braće i sestre, ja vas pozdravljam ove subote i doista je lijepo što smo mogli doći na ovo mjesto i još uvijek slaviti Gospoda. I evo, sa mnom je tu naša draga sestra Kristina. Nekolicina od vas ste bili prisutni na krštenju, zambratiji, ali vi koji niste, evo, ja sam čak razumio da ćete imati prilike i vidjeti taj snimak. Ako ne danas tu na bogoslužju, onda vjerojatno će biti online pa ćete moći popratiti kako je to bilo. Ja vjerujem da je bilo doista lijepo i blagoslovljeno. Iako kad smo tamo došli to nije izgledalo tako jer je bila oseka pa se voda povukla do pola mora, pa smo mislili pa kako ćemo sad to napraviti kad je voda do koljena. Ali hvala Bogu, našli smo neko mjesto gdje se to moglo napraviti. I evo, ono što sada slijedi, uvijek je to običaj da našoj sestri Kristini posvetimo jedan biblijski stih i da je i tako zvanično primimo u članstvo naše crkve. Ja bih pozvao brata Željka koji evo kod sebe ima jednu prigodnu knjigu isto tako i ovaj svjedočbu o krštenju. Evo, brat Tomislav, on je isto naš starješina, a pošto je vodio, sad ćemo ga malo poštediti. Kristina, još uvijek smo svi pod dojmom i sretni smo zbog tebe što si odlučila svoj život predati Kristu. I evo, u znak sjećanja na dan tvojeg krštenja posvećujemo ti stih iz Filipljanima 4.13 koji je planetarno poznat. A taj stih glasi ovako: sve mogu u Isusu Kristu koji mi moć daje. Vjerujem da je to u skladu sa svim onim stvarima o kojima smo pričali u tvome životu i doista sve što je pred tobom, sve što te čeka, u Isu Kristu je sve moguće, pa neka te, dragi Bog, u tome blagosti, jer čestitam. I hvala svim, makar je bilo daleko. Hvala. Ja ću vas da opet ne ređe ljudima. Draga sestra Kristina, ja ti ovu knjigu poklanjam u ime Kršćanske adventističke crkve u Puli. U stvari, Pula ti poklanja tu knjigu. To je knjiga Veliki sukob. Meni osobno, poslije Biblije i Isusov život knjiga, je ovo jedna od najljepših knjiga. Knjiga povijesti, sadašnjosti i budućnosti. Pa evo, poklanjam ti ovu knjigu, čitaj, proučavaj, to je knjiga, proročka knjiga. Čestitam. Hvala, imamo tu još neko cvijeće, ja vidim. Evo, Goga, izvoli. Radim se svi, sa cijelim nebom ja ne Evo, ne možemo sad se zagrliti i poljubiti kao što to bude uvijek običaj, evo, korona je tu, ali evo još jednom od srca čestitamo i dobro nam došla u našu crkvu i evo idemo svi skupa. Hvala. A sada evo pred nama je sam obred Večere Gospodnje, obred poniznosti koji smo najavili prošle subote i u skladu s tim zbog evo, situacije i korone i toga da bogoslužje ne bude predugačko, odlučili smo da će biti o bogoslužje malo drugačije nego obično. Iako ni ono prije nije obično jer je nešto novo obično, evo, sve je sticaj nekih okolnosti. Ja evo, živim za taj dan kada ćemo imati klasična naša lijepa dugačka bogoslužje da budemo što duže u Božjem domu. Ali evo, nećemo danas imati biblijsku pouku i prijedlog koji smo već iznijeli prošli put i tako ćemo napraviti jeste da ćemo sada krenuti najprije na obred poniznosti. Napravit ćemo to tako iz razloga što
par pjesama da možemo pjevati dok se svi skupi. Imate neki prijedlog? Može, može pjesma broj 14. Možemo sjedeći tako. Predlažem sljedeću pjesmu, broj 63. Ne znam tu. A to... 173. Ona je poznata melodija, možda... Dobro. Thank you.
nastavkom bogoslužja pa vas pozivam da se ustanemo na pjesmu broj 152. Takav kakav sam. Evo, doista lijepa pjesma i uvijek kad je čujem, sjetim se mog prvog solo nastupa u crkvi, a to je bila upravo ova pjesma koju smo sada zajedno pjevali. Nekako mi je ostala draga srcu, a vjerujem da su i riječi doista prekrasne, da idemo takvi kakvi smo ka Gospodu, a onda će nas On potaknuti na promjene i mijenjati nas. Evo, još jednom vas želim pozdraviti i kao što već smo svi zaključili, danas je ozračje malo drugačije u našoj crkvi, imamo obred večere Gospodnje i doista je to jedan dan kada, a na neki način bismo trebali, ako ništa drugo, onda se bar zamisliti. Bar zamisliti, a onda s druge strane imati taj jedan osjećaj bliskosti sa Bogom, jer je prekrasno kada čovjek se može, eto, prisjetiti svih onih ključnih biblijskih istina koje se vezuju za ovaj obred. I u skladu s tim ja bih htio sa vama danas podijeliti jedno razmišljanje upravo o tome što bi večera Gospodnja trebala izvorno biti. Ja znam da na tu temu se mnogo puta govorilo i da postoje razni, da tako kažem,
smjerovi razmišljanja. I opet s druge strane, neko će reći, pa tu nema se šta puno reći, pa jasno je što je večera Gospodnja. Međutim, evo u nekom mom propovjedničkom stažu moram reći da sam čuo razne izvedbe razumijevanja večere Gospodnje. Ne znam da li se smijem usuditi da sad pitam nekolicinu vas, 5-6 ljudi ovdje koji sjedite, da li bi čuli jednoumlje ili bi možda čuli 5 različitih verzija razumijevanja obreda večere Gospodnje. Ali ono što je interesantno i što me je na neki način ponukalo da krenem u ovo razmišljanje je tekst koji nalazimo u Djelima apostolskim i koji opisuje praksu prvih, da tako kažem, kršćana, odnosno apostola, na samom osnivanju prve kršćanske crkve. Znam da poznajemo taj tekst, ali pogledajmo zajedno što piše u Djelima u drugom poglavlju, 46. redak. I ovdje nalazimo zapisano. Bili su jednodušni i svaki dan su se okupljali u hramu, a po kućama su lomili kruh, blagujući hranu s radošću i priprosta srca. Ovaj tekst nam kaže da su apostoli što radili? I prvi kršćani. Svakoga dana bili su jednodušni, okupljali su se najprije u hramu, a zatim po kućama su imali praksu lomljenja kruha. Ali da li ste zapazili, kaže svaki dan. I ja sam se pitao, dobro, pa zašto su apostoli i prvi kršćani imali potrebu svaki dan lomiti kruh? Dakle, ovdje očito nije riječ o nekom uobičajenom, ajmo reći, idemo sad sjednemo za stol, idemo ručati, sad ćemo uzeti pogaču, kruh ili nešto i sad ćemo ga lomiti. Nego baš taj izraz koji se spominje ovdje jasno aludira i govori o tome da su oni lomili kruh kao ono što je Isus učinio prilikom zadnje večere sa njima. Što je motiviralo učenike da to čine svaki dan? Ili drugim riječima, što je to toliko moćno u večeri Gospodnjoj da su oni imali potrebu svaki dan lomiti kruh? Ono što je jasno jeste da to nisu oni radili zato što je to bio neki liturgijski crkveni običaj ili ti neki propis koji su trebali napravili. Oni su to radili iz čistoga srca. I kaže ovdje na kraju, s radošću i priprosta srca. Oni su bili potpuno otvoreni za taj pristup tom zajedništvu. Ja vjerujem da je to odisalo bratsko-sestrinskom ljubavlju i da su oni uspjeli lomiti taj kruh na jedan pravi i izvorni način. Međutim, izvorni način vidjet ćete do kraja da to lomljenje kruha nije, ajmo reći, bio previše ugodan događaj. Kako god to značilo na prvu ovako kada čujete. Ono što bih htio reći jeste da večera Gospodnja je, zapravo može se promatrati ili uključuje tri aspekta. Prvi aspekt je aspekt prošlosti. I ovdje govorimo o toj jednoj retrospektivi, odnosno o sjećanju na događaje koji su se dogodili iz prošlosti. Konkretno misli se na izlazak izraelskog naroda iz Egipta. Zatim možemo večeru Gospodnju promatrati iz aspekta sadašnjosti i mi to ovdje zapravo mislimo o tom jednom svečanom zajedništvu koje možemo doživjeti sa uskrsnim Kristom. Dakle, mi sada, ono što ćemo danas činiti, je trenutak kada ćemo moći, ako dođemo iskrena srca i ako pristupimo ovom obredu koji je pred nama, mi ćemo moći doživjeti jedno istinsko zajedništvo sa uskrsnim Kristom koji je živ. I na kraju imamo treći aspekt večere Gospodnje, a to je aspekt budućnosti. I kada čitate tekstove u Svetom pismu, možete vidjeti da, evo konkretno, u Evanđelju po Luci nalazimo taj jedan aspekt budućnosti, čitat ćemo to malo kasnije. Dakle, riječ je o jednom primjeru budućeg slavlja koje će Mesija ili naš svemogući Bog Otac prirediti u svojem kraljevstvu, u toj jednoj vječnosti, u budućnosti koja dolazi. Interesantno je da u večeri Gospodnje zapravo nalazimo samo 4 teksta u Evanđeljima koji se referiraju na taj događaj, odnosno večeru koju je Isus imao sa učenicima. Ali ono što je interesantno, ono što je postao na neki način temelj našeg obreda je tekst iz 1. Korinćanima iz 11. poglavlja.
I uglavnom, kada imamo obred večeri gospodnje, mi čitamo tekstove iz 1. Korinčanima 11. Pošto nam je vrijeme doista ograničeno, ja neću sada čitati sve tekstove koje sam planirao, ali molim vas svi doma, ako imate vremena, zapišite se i pogledajte dakle, tekst, recimo, u Evanđelju po Luciju u 22. poglavlju 14. redak, gdje ćete moći vidjeti taj jedan aspekt budućnosti. Dakle, ovdje se govori o tome da kada je Isus govorio učenicima i kada je učinio što je učinio, onda im je spomenuo dakle, to kraljevstvo, odnosno te buduće događaje kada će oni zajedno sa njima u vječnosti moći jesti zajedno s njima opet taj kruh i piti iz čaše. Ono što je interesantno, to što prethodi u tom tekstu govori o tome da će Isus morati postradati, da je došlo sada trenutak njegovog stradanja i nakon tog stradanja dolazi zapravo ta to slavlje, odnosno večera koja će biti slavna u vječnosti. Mi tu ovdje možemo to povezivati sa psalmom 23. Opet nećemo čitati taj tekst, ali pogledajte, znam da ga znate, znate što tamo piše. Kaže, ako pođem i dolinom sjena smrtnoga, dakle, najprije moram proći jednom dolinom sjena smrtnoga, proživjeti patnju, muku, nevolju, ali zatim me čeka što? Gospod mi sprema trpezu. Dakle, očekuje se konačna jedna gozba kad prođe stradanje i kad prođe sva ta muka. Ali ono što vam moram reći jeste da taj aspekt budućnosti nam nije dostupan. I možemo jednostavno ga samo očekivati. I doista, vi kada čitate Bibliju, mi nemamo puno podataka i informacija kako će to doista izgledati u budućnosti. Ali možemo to očekivati, možemo se veseliti da ćemo jednog dana sjesti za stol zajedno sa svemogućim Bogom i sa Isusom Kristom i da ćemo svi onda imati pravu večeru gospodnju. Kada govorimo o aspektu prošlosti, onda ovdje opet se može govoriti o dva naglaska kada je u pitanju večera gospodnja iz aspekta prošlosti. Najprije sjećanje na Isusovu posljednju večeru, kojom zapravo počinje to Isusovo stradanje i njegovi posljednji dani života. Dakle, prvi naglasak kada promatramo obred večeri gospodnje iz aspekta prošlosti jeste da se sjećamo na Isusa u posljednju večeru koju je imao sa učenicima, a koja je prethodila njegovom stradanju i u konačnici onom završetku smrću na križu Golgote. On je zapravo prilikom te večere učenicima htio predskazati, odnosno im je govorio što slijedi. Dakle, da slijedi jedan period koji nije nimalo lijep konkretno za njega, ali i završetak njegove misije, kada će dati žrtvu i kada će na kraju postradati za grijehe čovječanstva. A drugi naglasak, kada govorimo i o aspektu prošlosti, ima veze sa blagdanom u kojem je sama ta večera Isusa i učenika bila provedena. Znam da znamo o čemu je riječ, dakle, riječ je o židovskom blagdanu Pasha, Pesah, kako hoćete, još se to zvalo i Macot, hebrejski, ili dan, ili blagdan beskvasnih kruhova. Dakle, to je jedan aspekt da kada su ljudi, kada govorimo o večeri gospodnje, onda se možemo vraćati u prošlost. Najprije se prisjetiti, konkretno mi sada, Isusove večere sa učenicima, dok su Izraelci se vraćali, prisjećali se čega? Izlaska izraelskog naroda iz ropstva, iz Egipta. A zašto se to zove dan beskvasnih kruhova? Zato što ljudi koji su bježali iz Egipta nisu imali vremena čekati da se tijesto, da tijesto naraste, jel, ili kako hoćete. Dakle, i onda su jeli beskvasni kruh i to je postala jedna simbolika koja se prakticirala kada govorimo o izraelskom narodu. I ono što je jako važno, važno je naglasiti da su učenici zajedno sa Isusom doslovno napravili ono što je bilo propisano da se čini na blagdan Paske.
I to nalazimo, dakle, te upute nalazimo zapisane u izlasku u 12. poglavlju. Opet, evo, zapišite si pa doma pročitajte kako je bilo preporučeno, odnosno dali su uputi kako da se taj blagdan sprovede. I Isus je doista to učinio zajedno sa svojim učenicima. Dakle, sjećanje, odnosno prisjećanje se na govore o izlasku iz ropstva s jedne strane, s druge strane sudjelovanje na gozbi koja se s tim povezuje. Dakle, vi kada ste kao Židov pristupali ovdje večere Gospodnje, odnosno blagdanu Paske, onda ste vi to jednostavno činili na način da ste se sjećali na to kako je Bog čudnovato izveo vaš narod, odnosno izraelski narod iz Egipta, i onda ste isto tako sudjelovali u slavlju, u gozbi, da tako kažem, koja je neposredno povezana sa tim izlaskom iz Egipta. I tu su uvijek bili ti beskvasni kruhovi, slavilo se po obiteljima, i ono što je isto važno za naglasiti jeste da su tu bili što? I ti pehari sa grožđanim sokom ili vinom, kako hoćete, i bilo ih je 5. Ne znam da li ste upoznati sa tom činjenicom. Mi obično kada čitamo evanđelja, mi spominje se jedan pehar. Konkretno može se reći da Luka, ako čitate izvještaj u Luki, u 22. poglavlju vidjet ćete da se spominje čak u 2 navrata pehar, 2 puta ga Luka spominje, dok ostali evanđelisti Matej i Marko ga spominju jednom i na kraju apostol Pavao, koji nije bio dio apostola, prvobitno isto tako spominje samo jedan pehar. Zašto je to tako? Upravo zbog toga jer prilikom konzumiranja iz tog pehara Isus je izgovorio rečenicu ili dvije koje su bile jedine koje se nisu uklapale u običaj Pashe. I upravo iz tog razloga su evanđelisti i apostol Pavao imali potrebu opisivati taj događaj na način da se opisuje Isusov angažman, a ne toliko kako treba svetkovati Pasku. I vi kada čitate sve, vi nećete nigdje vidjeti o tome kako slijedi, kako idu koraci, što se prvo radi, kako ta Paska treba izgledati i tako dalje, nego što? Svi opisuju ono što je Isus učinio, koji je bio njegov angažman u tome. I u kontekstu svega toga spominje se taj jedan pehar i Isusove dvije rečenice koje su na kraju postale ključ večere Gospodnje koju mi danas prakticiramo. Jednostavno, ako se pitate zašto oni nisu opisivali sam blagdan i tijek tog slavlja, ili kako god hoćete, te večere, iz jednostavnog razloga su oni bili Židovi i pretpostavljali su da će Židovi isto tako čitati ta njihova izvješća, a svima je tada bilo jasno kako se Pasha jednostavno treba napraviti. Međutim, bilo je važno, opet ponavljam, zabilježiti nešto što nije pripadalo u liturgiju, odnosno u običaj tog blagdana. I zato su oni odlučili napisati Isusov angažman, opisati ono što je Isus činio. A to su bile dvije rečenice. Dvije rečenice koje je on izgovorio. Te dvije rečenice, evo, možemo otvoriti sada tekstove. Čitat ćemo, dakle, najprije Evanđelje po Luki, 22. poglavlje. Kaže nam 19. redak nadalje, onda uze kruh, zahvali, razlomi ga i dade ga svojim, i dade im ga govoreći, ovo je moje tijelo koje se predaje za vas. Ovo činite u spomen na mene. Isto tako uze poslije večere čašu i reče, ova čaša novi je zavjet u moje krvi koja se proljeva za vas. A neki prijevodi dodaju, i to činite meni na spomen. Dakle, ove dvije rečenice koje smo sada čitali, gdje Isus želi naglasiti što treba činiti, to nije bio dio te liturgije. Dakle, kada on kaže što? Razlomio je kruh i dao je učenicima i rekao, ovo je moje tijelo, ovo činite meni na spomen, i onda je uzeo čašu, to je ta druga rečenica u kojoj je rekao, ovo je moja krv, to činite jer ta čaša je, kao što smo ovdje čitali, savez između njega i njih, između Boga i čovjeka.
Kasnije kada čitamo prvu Korinčanima poslanicu, onda vidimo način kako apostol Pavao pristupa svemu ovome. Interesantno je 23. redak 11. poglavlja počinje riječima: jer ja primih od Gospodina ono što vam predadoh. Dakle, on odmah jasno naglašava da on nije sudjelovao na toj večeri, on nije tamo bio i sve što on sada čini, on zapravo što? Prenosi ono što je usmenom predajom došlo do njega. I interesantno je što je prenio. Nije prenio cijeli tijek paskalne večere i cijelog blagdana, nego on je prenio samo, vidjet ćemo, dvije opet ključne Isusove rečenice, koje su bile izlazile iz nekog uopćenog okvira održavanja paskalne večere. Jer ja primih od Gospodina ono što vam predadoh. Gospod Isus one noći u kojoj je bio predan uze kruh, zahvalivši razlomi i reče: ovo je tijelo moje za vas, ovo činite na moj spomen. Tako i čašu po večeri govoreći: ova je čaša novi savez u mojoj krvi, ovo činite kada god pijete na moj spomen. Dalje onda nastavlja: doista, kada god jedete ovaj kruh i pijete čašu, Gospodnju smrt navješćujete dok on ne dođe. Tko dakle nedostojno jede ovaj kruh ili pije Gospodnju čašu, krivi u odnosu na Gospodnje tijelo i krv. I onda imamo taj jedan etički aspekt pristupa večeri Gospodnjoj, gdje svako od nas doista treba razmisliti o tome da li je dostojan pristupiti ovome obredu. Ali ja ću vam reći da meni se čini, što sam evo dulje u svemu ovome, da niko od nas zapravo nije dostojan. Ali smo pozvani to napraviti. S druge strane, ova nedostojnost i na neki način taj kodeks etičnosti u svemu tome se odnosi na to da neko dođe se najesti onako, da uopće ne razumije što to je, da jednostavno je došao, primio, a uopće nema spoznaju, niti ima znanje o tome što to je. U tom kontekstu je nešto što je loše. Međutim, u tom nekom kontekstu nas, vjernika, svi mi imamo svoje određene prednosti, određene mane, nedostatke i nismo dostojni sigurno, jer nismo potpuno bezgrešni, jel da tako kažem, ali smo pozvani pristupiti i vjerujem da možemo pristupiti ovom obredu. I sada dolazimo do tog ključnog aspekta sadašnjosti. Ja sada malo skraćujem, ima tu još puno nekih dijelova o kojima bi trebali razgovarati da bi ova tema dobila svoju punu suštinu, ali ovo sve što ćemo danas reći će biti ključne neke misli. I sada smo došli do tog aspekta sadašnjosti večere Gospodnje, za koje osobno smatram da je i najvažniji. Dakle, rekli smo da onaj aspekt budućnosti nam nije dostupan, on nam je negdje dalek, to ćemo ako Bog da jednog dana iskusiti. Onaj aspekt prošlosti znamo, vidjeli smo kako se radio i iz toga možemo izvući određene pouke, ali ono što je nama važno, važan je taj aspekt sadašnjosti, zato što ćemo mi to i danas učiniti i mi to činimo povremeno na ovome mjestu. A ovaj aspekt sadašnjosti, ja bih rekao da proizilazi iz dodataka iz one dvije rečenice koje smo spominjali. Dakle, sve te rečenice koje smo spominjali imaju određene dodatke iz kojih zapravo pronalazimo ključne misli aspekta sadašnjosti u važnosti pristupanju obredu večere Gospodnje. Prvi dodatak je to što činite, činite meni na spomen. A drugi dodatak, ovo činite kada god pijete meni na spomen. Ono što tu treba naglasiti jeste da Isus apelira, dakle dva puta u dva navrata iznosi apel učenicima da oni trebaju učiniti nešto njemu na spomen. Dakle, ne pasiva, nego jedno aktivno kršćanstvo. I sada tu polako dolazimo do one ključne misli u cijeloj večeri Gospodnje. Dakle, taj kruh i ta čaša ne smije završiti na način da smo mi to primili samo za sebe. Znate ono, idemo da bismo mi se osjećali čistijima, boljima, da bismo mogli reći: ok, obavio sam to što me Bog pozivao i sada preda mnom je nova tri mjeseca ili koliko god perioda u mom kršćanskom putu. Ne, Isus kaže,
I vi trebate to činiti. Dakle, vi ste pozvani da aktivno sudjelujete. Činite to meni na spomen. Dakle, lomite kruh i činite meni na spomen. S druge strane, kaže drugi dodatak, kada god pijete. I ja osobno vjerujem da je ovo kada god pijete bio razlog zašto su apostoli i prva kršćanska crkva to prakticirali svaki dan. Jer su ozbiljno pristupili tom Božjem pozivu, Isusovom pozivu, da svaki put kada pristupaju hrani, kada idu ka piću, da trebaju zapravo biti u jednom malo drukčijem ozračju i da trebaju lomiti kruh. Ne smijemo postati pasivni primatelji kruha. I tu nema mjesta za emocije. Znate, mi nekada kada govorimo o večeri gospodnje, onda nekako u zraku osjetite neku emociju, onako, ili smo skrušeni, ili smo došli tu pa smo nekako, ne znam, drugačiji prema braći, prema sestrama, pa trebamo obaviti tvoj obred poniznosti. Sve to nekako je neko ozračje nekog emotivnog stanja, pa smo svi u crnini, bar bi trebali biti, onda nekako... Nekako to neko ozračje na tom emotivnom polju je prisutno. Međutim, kada čitate izvještaj Isusov pristup večeri gospodnje, onda tu na neki način nema mjesta za emocije. On tu ne govori o nikakvom našem stanju, osjećajima, nego on jednostavno govori ono što ja sada činim i vi trebate činiti. Dakle, sada je trenutak da vi se uključite aktivno i da idete i da sudjelujete u lomljenju kruha. Drugim riječima, da sudjelujemo u lomljenju njegova tijela. Da sudjelujemo u njegovom stradanju za spasenje bližnjih. To je bit večere gospodnje. On je rekao, ovo je moje tijelo koje se za vas lomi. I vi trebate činiti tako. Što i on mislio po tim kad je rekao, kad je spomenuo njegovo tijelo? Ovo je moje tijelo koje ja sada lomim za vas, a vi idite i činite to isto. Da li vidite, ne znam da li sam uspio to izraziti način kako sam htio, da razumijemo svi skupa. Dakle, mi smo pozvani sudjelovati u lomljenju Isusovog tijela, odnosno da i mi kao ljudi se lomimo kao što se on lomio zaradi spašavanja drugih ljudi. Dakle, mi danas kad pristupimo ovom obredu, mi možemo doći sa tim osjećajem očekivanja oprosta naših grijeha, ali isto tako možemo doći sa osjećajem našeg potpunog razbijanja našeg tijela, našeg ja, i predaje naše Kristu da nas koristi za rad za njega. Ja ovo činim i to i vi činite. I vi ste pozvani da lomite svoja tijela zaradi spašavanja drugih. Kada govorimo o tijelu, što Biblija govori kada se spominje? Što je ili koje tijelo u Bibliji? Crkva. A ko je glava te crkve, tog tijela? Sam Krist. Dakle, mi ovdje vidimo jednu jako interesantnu poveznicu. Dakle, tijelo smo svi mi. I sudjelujemo i dio smo tog jednog, te crkve u konačnici zajednice, ali svi smo povezani sa glavom, a to je Krist. Dakle, večera gospodnja je svojevrsna veza sa Kristom i to je onaj aspekt što sam rekao na početku. Trenutak kada ćemo doživjeti zajedništvo sa uskrsnim Kristom. I mi ćemo tu zajednicu doživjeti zato što je on živ, ali on nas poziva da kao što se njegovo tijelo lomilo, da tako je mi lomimo naša tijela zaradi spasenja drugih ljudi. Evo samo neke od tekstova, možemo pročitati Evanđelje po Mateju, 16. poglavlje, 24. i 25. redak. Kaže nam tekst: tada reče Isus svojim učenicima, tko hoće ići za mnom, neka se odreče sebe, neka uzme na se svoj križ i neka tako ide za mnom.
Jer tko hoće sačuvati svoj život, izgubit će ga, a tko izgubi život, poradi mene, naći će ga. Jedan jako interesantan detalj, možda nikada nismo ovaj tekst tako promatrali, a kaže, neka uzme na sebe svoj križ. I ovdje vidite jednu poveznicu Isusovog stradanja na križu. I što to znači? To znači, idi, umri na križu svom, i tu tvoju odluku smrti, tvoje razbijanje, tvoje Krista, što smo nedavno čitali, uzmi sa sobom i slijedi Krista. Dakle, nužno je lomljenje naših tijela, nužno je razbijanje našeg ja, nas samih u konačnici. Mi ne možemo ostati isti ljudi kad smo se susreli s Kristom. I to su te promjene o kojima mi često pričamo. Ako nešto nije se promijenilo u meni, onda trebam doći i ponizno i tražiti, Bože, hoću se razbiti konačno, da jednostavno doživim smrt onom starom čovjeku. Mi smo sad svjedočili krštenju nedavno, tri osobe su predale Kristu svoj život. I to je zapravo taj trenutak predaje potpune Bogu. Lomljenja njihovih tijela, lomljenja njihovih osobnosti, i oni sad uzimaju svoje križi, prilaze Kristu, i Krist ih nosi i vodi kroz život. Istu misao koju smo sada čitali nalazimo u 10. poglavlju, malo ranije Isus je to izrazio u 39. retku, gdje je rekao, tko gleda da dobije svoj život, izgubit će ga, a tko izgubi svoj život poradi mene, dobit će ga. Dakle, zaradi spasenja i vječnog života moramo izgubiti, ne znam, zemaljski život ili jednostavno onaj prvobitni život koji smo imali prije nego što smo upoznali Krista. Uzmi svoj križ, umri na svome križu, dođi i kreni za mnom. To je ono što je bit večere Gospodnje. On je rekao, ja lomim svoje tijelo, opet ponavljam, i vi trebate činiti tako. A zašto ćete to činiti? Kaže meni, na spomen. Zato što sam ja učinio, trebate to činiti i vi. I zatim, drugi dodatak, druga rečenica je isto jako interesantna, gdje, evo, možemo čitati Matej 26. poglavlje, se prisjetimo tekstova koji govore u Mateju o uspostavi večeri Gospodnje. 27. reda kaže, tada uze kaleš, zahvali i pruži ga učenicima i reče, pijte svi iz njega, jer je ovo moja krv, krv saveza koja se prolijeva za mnoge na oproštenje grijeha. I kada bi rekli sada, on kaže, ovo je moja krv. I on kaže, evo vidite, ovdje je pehar sa određenom tekućinom i kao da ja sada taj pehar prolijem ovako, dakle, jedan slikoviti prikaz, tako se njegova krv prolila zaradi oproštenja grijeha svih ljudi. Međutim, prije nego što je to rekao da je to njegova krv, on je rekao, kad im je pružio kaleš, kaže, pijte svi iz njega. Pijte svi iz njega, i onda kaže, jer je ovo ta moja krv koja se prolila za oproštenje grijeha. Što trebaju činiti? Trebaju piti čašu ili ti u simbolici trebaju piti krv Isusovu. Zašto? Zašto je Isus to naglasio? Ja sam se pitao zašto je on imao potrebu to tako izraziti. Evo sad za medicinare. Kada čovjek može primiti neku novu krv? Možemo mi primiti u naš organizam krv ako smo ovako zdravi? Kada obično ljudi dobivaju krv? Kada je izgube, ili tako? Znači, ovdje imamo jednu snažnu poruku da vi ne možete primiti krv ako je niste prvo izgubili. I ovdje ima jedna nevjerojatna misao kako Bog govori, Isus nama kaže, vi morate pustiti dio vaše stare krvi i da vašim venama poteče moja krv. Dakle, pijte svi iz te čaše da moja krv poteče vašim venama. Koja je to krv? Ta krv koja se proljeva za vaše grijehe. I indirektno Isus kaže i vi trebate, naravno, u jednoj simbolici što napraviti? Proliti
svoju krv zaradi spašavanja drugih ljudi. I to što je meni nevjerojatno je da u ovoj priči o večeri Gospodnje zapravo imate misijski naglasak, imate misijski aspekt i sve što Isus čini vezan je za misiju, za spašavanje drugih ljudi. Ne toliko za nas koji pristupamo, koji smo već tu na putu spasenja, koji smo prihvatili Krista. I mi ćemo pristupiti tom obredu i doživjet ćemo određene osjećaje i možda ćemo doživjeti neko očišćenje, možda ćemo biti malo drugačiji kad izađemo iz ove crkve danas. Ali nije bit samo da gledamo na sebe i na svoje osjećaje, nego bit je da i čak i kroz taj čin Bog nas poziva da budemo spremni razbiti se najprije za druge i proliti našu krv zaradi spašavanja drugih. I vi ne možete u punu posudu sipati ništa dok je ne razbijete, bar da je, dok je ne otvorite. Jel? Znači, moramo dopustiti da Isusova krv poteče našim venama. Imamo isto tako jednu sliku gdje Isus u Evanđelju po Ivanu spominje da je on čokot, a mi smo voza. I tu se spominje ta nevjerojatna veza između kako to sve funkcionira u jednom tom, u jednoj toj biljci. Da mora teći ista krv, pod navodnicima da kažem. I mi moramo biti povezani s Kristom, da njegova krv teče našim venama, ali da bi to se dogodilo, mi se moramo razbiti, naša tijela se mora isto tako lomiti, kao što je njegovo tijelo lomljeno za nas i radi naših grijeha. I na kraju završio bi samo s nekoliko misli. Isus je rekao, ovo je moje tijelo, a predao im je kruh. I onda je rekao, ovo je moja krv, a predao im je čašu grožnjenog soka. I sada je pitanje, što vrijedi? Ono što gledamo očima ili ono što Isus govori? Da li nama vrijedi kruh kao kruh koji gledamo očima i čaša soka kao čaša koju gledamo očima? Ili Isusove riječi da je to njegovo tijelo i njegova krv. I sada dolazimo do tog ključnog što mi danas zapravo primamo. To ovisi o nama. Da li ćemo primiti samo čašu soka koju gledamo očima, da li ćemo primiti samo komadić kruha koji gledamo očima, ili ćemo primiti, ja ću sada reći u toj jednoj simbolici, Isusovo tijelo, Isusovu krv, koja će poteći našim venama i koja će nas potaknuti na rad, na neke promjene u životu, da se odlučimo lomiti za Krista i za spasenje bližnjih. Ja ovdje ne govorim o toj nekoj transubstancijaciji, promjeni ili ne znam čemu. Ja ovdje govorim o vjeri i pristupu kada pristupamo ovom obredu. S kakvim srcem pristupamo, što u tome vidimo. A to ovisi o našoj vjeri. Ako vjerom pristupate, onda će taj kruh imati posebnu težinu i važnost u vašem životu. I ako pristupate isto tako vjerom toj čašici, ta čašica će isto tako imati poseban naglasak i imat ćete osjećaj drukčiji. Stoga evo, neka nas dragi Bog blagoslovi, kažem, mogli bi tu još čitati puno tekstova koje će potvrditi ove teze, ali bit večere Gospodnje ja na neki način promatram na ovaj jedan način. Dakle, Bog nas je pozvao da ga slijedimo u primjeru. On je lomio svoje tijelo i rekao da je mi tako činimo njemu na spomen. Naravno da prihvatimo njegovo tijelo u simbolici kruha, ali isto tako da i mi napravimo nešto. I s druge strane da prihvatimo tu čašicu i da poteče Isusova krv našim venama. Kako je to divno rečeno. Ali da bi potekla Isusova krv našim venama, mi moramo staru našu krv pustiti i osloboditi prostor. Da nas Bog prožme, da budemo puni, da budemo njegovi. Ima jako puno tekstova koji govore da budem ja u vama kao što ste vi u meni. Što to zapravo znači? To znači da Isus prebiva u nama. I ovdje smo imali jedan dodatak na to, u simbolici krvi, da ona poteče našim vremenom.
neka nas Bog doista blagoslovi sada kad budemo pristupali ovom obredu, da doista budemo čista srca, da nas potakne na neki iskorak u svome životu, da to ne bude samo jedna liturgija koju ćemo odraditi, nego da to bude doista jedan iskreni pristup tome. Amen. Evo, mi ćemo sada krenuti na sam obred Večeri Gospodnje. I prije toga ja bih pozvao sestru Jadranku i brata Željka da mi se pridruži gore. Hvala ti, Isusovo ime. Amen.